svima, ovaj, zahvaljujem svima koji su mi dosta pomogli, pogotovo koji su me podržali, jel? Pogotovo onima koji će podržati. Ja sam mislio napraviti najboljih pet, ali sam napravio najgorih pet, a vi vidite kakvi ostali 165. Naime, prije 20 godina u povodu 150 godina prvog spominjanja imena Široki Brijeg, odnosno dolaska Vratara, tu na naš Sveti Brijeg, napisao sam 150 anegdota u povodu toga i među vremenu prođeše 20 novih godina, Široki dobi status grada i stigli su nove pošalice, šale, bacanije, što bi Delin voli reći, bacanije. Bacanije, šale, vice, kako ćete, anegdota, pogotovo. Trebalo napisati sam novu knjigu povodu 170 godina. Mnogo bi pitao, Frano, ima li neka knjiga da ja mogu čitati ove vice? Ima, ali je rasprodana, planula. I evo je nova. Što reći, koju poruku poslati? Ja sam u povijest otjerao 20-ak starih i dodao novih 40, a bonus ima na kraju još. Tako ko ima stari i novo, ima 200 anegdota, pošalica, šala, bacanija i Širokog Brijega. Pa ko voli, nek izvoli. To su glavno, kako ja zovem, širokobriješki biseri duhovitosti, kojima su se Širokobriježani nekako preživljavali uz pomoć njih kao poštapalica u sumorna vremena, teška vremena. Da ne bi puno duljio, ti pisari još uvijek nastavljaju svjetlucati našim Brijegu, pogotovo nekako sad u predbožično vrijeme, jer je Briješka trpka zemlja smilja i svakoraznog milja, plodno tlo i za slatki smijeh, britki humor i široki osmijeh. Netko reče da osmijeh dobro stoji ljudima sa srcem i da je ostalima uzalud pokušavati. A pogotovo ako je riječ o širokom osmijehu. Goethe, pa po najozbiljniji evropski duh reći će što je čovjek više sklon pravoj ozbiljnosti, to se srdačnije može smijati. To mi je palo na pamet prije 20 godina, kad su dva najozbiljnija fratra hercegovačka, Delin i Lucijan Kordić, napisali knjigu Bacanije šale u sjeni donikla, tako nekako bi Delin zna. I onda sam se ja začudio, zamislite, dva najozbiljnija pišu ovako malo. Nadam se da će ovih 170 širokobrijeških kristalnih kocka vedrine, izniklih iz naravi širokobriješkog puka, kristalno jasno dokazati misao Charlie Chaplina kako je humor čuvar razuma. Teoretičari humora složit će se kod toga da humor pravi reda o kaosu, da je branitelj duha ljudskosti i tako dalje, a veri i neuništivi duh i duhovitost širokobriježana, to su na najljepši način dokazali i u praksi sa svojim vedrim širokim osmijehom. Imamo ih ovdje jedno 170 i još 10 bonus smijuljaka. Ja ću čitati 5 najlošijih. Pred Širokobriješkom crkom stigli svatovi na konjima. Među svatoma bilo je nekoliko članova partije kojima nije baš bilo zgodno ući u crku, ako ću ih prijaviti, na vjenčanje. No, naiđe fratar i viknu, svi u crku osim konja. Naravno, svi su se našli u crkvi. Dugi veš, to je rublje toplo zimsko, dovuga, dugi veš. Stari je Širokobriježan izišao ispred kuće u dugom vešu, a suprga zagalan je. Ulazi, đavole, u kuću odmah, vidit ćete neko
u drugom vešu. To je ljubavni duš, te mi ne bi stao u ovakvim gaćama, otišla u grad. Prije stotinja godina ženio se Širokobriježanin koji je imao prilično velik zemljišni posjed. Počeo se ga zagrkivati siromašni momci iz komšiluka. Privarit će te cura! Kaže on, nakon me i godina privarila. E, da se posjetimo jednog našeg više Širokobriježana. Jedna Širokobriješka gospođa obrati se pokojnom Mili Bončić koji se bavio prodajom povrća, veli, ljud, imam i luk, to sam ga jučer od tebe kupla. Kaže, Mile, gospoda moja, i ti bi bila ljuta da ti je glava u zemlji, a noge u zraku. Ovdje vidim glazbenik, evo, ovo će biti bonus. Klapa Dobrković, da se od njih hvalio, a ja pjevam 5 godina u Klapi Dobrković, kaže ovaj jedan, nije to ništa, ja sam Dobrković, se Klapa 6 godina na zivu. Jedan klinac, kad su kod glazbenika, jedan klinac, mislim, ja ne smijem davati sela, jedan klinac vježbao sviranje trube ispred kuće, a stariji susjed viknu, okani se ti toga, sinko, ko će šuplju midinu napuvat. Ako prikoračim, ovo je vaši pet. Širokobriježanin dobije naručeno jelo u plitku tanjuru, a očekivao je pun dubok tanjur rame. I obrati se gazdi. Kakav ti on pijat? Dobro ne vri njega. Ovo je meni najbolje jako. Evo neću više. Jedna baba bila na konferenciji u navodnicima piše koji su u selu održavali dužnosnici iz komiteta. Posljednji govornik je viknuo, smrt fašizmu! Kad je baba stigla doma, pitali se je kako je bilo na konferenciji, a baba objasni, slavu sam ti ja išta, upamtila sam znam, ni jedan je na kraju reka, krpi čizmu i svak svoje kući. Dakle, krpite se kada znate, sad svoje kuće, a ima tamo i 2 pokutnje. Hvala.